da i naša mala Hrvatska ima odlične igrače koji imaju svjetski rang. Koliko god mi razmišljamo o Brazilu, toliko ja mislim da će i Brazil razmišljati o nama i da je razmišljao. I osobno mislim da je gospodin Scolari možda isto malo lošije spavao u datnim trenucima kad je pomislio o Hrvatskoj. Ni do zadnje minute, pokušat ćemo sve, ićemo onim putem kojim smo zacrtali već od početka, od kad smo počeli, znači od kad sam ja dobio ovaj mandat. Ja sam uvjeren da ova reprezentacija može napraviti jedan povijesni rezultat ako se sve poklopi. Tu smo došli zato što smo kvalitetni, a ne zato što smo se nekome svidjeli.